Hrvatska je, zahvaljujući izmjenama, dobila jedno od liberalnijih zakonskih rješenja na svijetu koje tvrtkama registriranima za proizvodnju lijekova pruža mogućnost da u svoj asortiman uključe i lijekove od kanabisa. Tako bi Hrvatska uskoro mogla postati ozbiljan proizvođač i izvoznik marihuane u medicinske svrhe. Farmaceuti kažu da je zapravo u marihuani budućnost izvoza industrije Hrvatske. Slažete li se vi s tim? Pa da vam ja kažem, ja nemam ništa protiv, ja sam dosta liberalan, može raditi ko šta hoće, nek se snalazi ko kako hoće u ovoj državi. Vidiš da je sve srušeno, razumijem, moraju ljudi od nečeg živiti. A inače sam antitotalni, ta droga i to me totalno ne zanima, ali kad se ljudi mogu snalaziti, zašto ne? A recite mi, mislite li evo da zapravo marihuana pomaže u medicinske svrhe bolesnika? Vidio sam to na televiziji kad je onaj oslobođen, vidio sam da čovjek ljudima puno pomaže, ali ne možeš ti od ovih ovdje hoće porez na svašta, razumijete, ubiše ljude na tim farmaciji, ubiše, bože sad čovjek, to je za nevjerovati. Pa nek se s ljudi snalazi, ako mu pomaže, zašto ne? Da vam prvo kažem, nisam sigurna. Doista nisam sigurna. Ja mislim da zavisi od toga kako će ići taj put da dođe do bolesnika. Kako će biti upakirano, ko će to prodavati, tako. Evo, sigurna da bi baš trebalo to potpuno isključiti, ipak je to biljka, a ne nešto umjetno napravljeno. Recite mi, evo, farmaceuti kažu uz razne izmjene zakona da bi zapravo marihuana bila budućnost izvoza Hrvatske. Što mislite o tome? Moguće. Moralo bi stvarno se pasti kako će to biti napravljeno. Teško je laički reći jel bolesnicima pomaže iz perspektive apsolutnog nekakvog laika. Dakle, ali ako postoje nekakva znanstvena istraživanja i dokazi da nešto može pomoći olakšati bolesniku, to bi se bilo trebalo ozbiljno razmatrati i razmišljati da se bolesniku pomogne, zar to ne bi trebalo biti primarno u liječenju, jel? Pa ako pogledamo rezultate financijske farmaceuta, mogli bi im vjerovati. Mislite li da marihuana doista pomaže teškim bolesnicima? Pa čujte, ja nisam u toj branši i nisam nikad bila, ne koristi ni običan duhan. Ako je to svojstvo da ima učinak nekakav, zašto ne, da bi se u medicini ona mogla lagano koristiti i sve to skupa. Ako ona pomaže ljudima, zašto ne bi bilo dobro da oni dobiju nekakav rezultat od toga, jeli? Ja sam dosta o tome čitala jako puno i baš me to zanima i na kraju sam shvatila da stvarno ne zna ništa. To je to. Niste baš sigurni je li pa pomaže? Ja bi dekriminalizirala svakako, ne bi dici upropaštavala život zašto se pali Android, to svakako. Ali kontradiktornih sam informacija čitala i stvarno što više o tome se educiram, vidim da sve manje zna. To bi trebalo možda prekopirati iz neke uređenije zemlje. Sad ne otkrivati godinama toplu vodu pa zakasniti kao što smo sve ostalo zakasnili. Osim za poljoprivrednike i farmaceute, nova proizvodna grana koja je do sada bila izvan zakona pružit će i nebrojne mogućnosti za razvoj zdravstvenog turizma jer se u svijetu sve više ljudi želi liječiti marihuanom.